Mještani Ladimirevaca u šali kažu kako će za njih ovaj most biti važniji nego Pelješki. Desetljećima su do Valpova, ali neki od njih i do ostatka županije mogli doći isključivo preko prastarog mosta preko kojeg može u jednom trenutku prijeći samo jedan automobil. No u sljedećih godinu dana dobit će ne samo novi most, već i novu cestu do kružnog toka na Valpovačkoj obilaznici. Dugogodišnju želju građana Valpova danas polako počinjemo pretvarati u realnost. Izmještanje trase državne ceste D517 na novu lokaciju, dakle postojeća trasa državne ceste sa ovim mostom preko Vučice je neuvjetna, nesigurna za promet, ne zadovoljava gabarite državnih cesta i ovom investicijom zapravo značajno ćemo povećati i protočnost i sigurnost prometa. Vrijednost ovih radova iznosi oko 2,5 milijuna eura, a uključio se i grad Valpovo koji će na istoj trasi urediti pješačko-biciklističku stazu. Ono što je još značajnije za Valpovo da ćemo ne samo dobiti sigurnost znači u cestovnom prometu, nego da ćemo usporedo s ovim i raditi biciklističku stazu koja u biti je sada pred ishođenjem građevinske dozvole. U suradnji sa Hrvatskim cestama radit ćemo rekonstrukciju jednog raskrižja na Valpovačkoj obilaznici koja jako puno znači za naše poduzetnike kojima će biti olakšan ulaz i izlaz u našu poduzetničku zonu. Župan Anušić istaknuo je kako je izmještanje trase državne ceste D517 rezultat suradnje i koordinacije kao i lobiranja grada Valpova, Osječko-baranjske županije, saborskog zastupnika Gorana Ivanovića te Hrvatskih cesta. Ovaj projekat koji će prvenstveno olakšati prometovanje i sigurnije prometovanje svih onih koji prometuju ovom cestom. Ja ću još napomenuti samo da na području Osječko-baranjske županije nedavno je otvoren most u Dražu koji je Osječko-baranjska županija, to je županijska uprava za ceste Osječko-baranjske županije, isfinancirala i napravila, pušten je naravno i date na korištenje mještanima i onima koji će tamo koristiti most. Dodaje kako su trenutačno u tijeku radovi na mostu preko rijeke Vuke između Petrove Slatine i Ernestinova, a koji također financiraju Hrvatske ceste. Izrazio je stoga i zadovoljstvo suradnjom s Ministarstvom mora, prometa i infrastrukture, kao i s Hrvatskim cestama i Hrvatskim autocestama.